i krenula je utrkana 1500 metara za mlađe senior. Prema očekivanju odmah u odstvu Mateja Padla Dinamo Zrinjevac. A nastavljamo sa čekanjem rezultata kvalifikacija na 100 metara. Dakle, Ivan Đukić, prvoj grupi 11.31 pobjednik, drugo mjesto Patrik Filip 11.36, treći Nislav Lejko 11.66 i četvrti Trpimir Široki 12.29. U drugoj skupini Zvonimir Ivašković pobjednik sa 10.70, drugo mjesto David Šenović 11.26, treći Zvonimir Topić 11.40, pa Marko Blažević 11.82, Marko Čuljak 12.41 i Abduli Džobe Gambija izvan konkurencije 12.27. U trećoj skupini pobjednik Antonio Izdević 11.00, Robert Šušnja 11.41 na drugom mjestu, treći Krešimir Pavlov 11.76, četvrti Antonio Martinelli 12.52, peti Sven Prebek 12.62, a na konkurencije Savić Kuselimašić koji je pobjedio u utrci 10.86. U finale plasirali su se Zvonimir Ivašković, Antonio Zelić, David Ošenović, Ivan Đukić, Patrik Pinek i Robert Šušnja direktno, te po vremenu još Zvonimir Topić i Mislav Leko. Na 1500 metara u vodstvu je i dalje Matea Parlo, jedina natjecateljica koja ju prati, Jana Marija Peters iz zagrebačkog Agrava. Ulazak u posljednjih 800 metara. Raste razlika između prvoplasirane Padlo i drugoplasirane Peters. A za treću poziciju Rado Zdrave, Arica Šiško. I Ana Mareško. Skok s motkom, mlađe seniorke, proglašenje. Medalje će uručiti trener atletskog kluba Zagreb Ulix, Siniša Cik. Treće mjesto je brončana medalja Karla Ivanče, AS Split, preskočenih 3 metra. Na drugom mjestu srebrna medalja za Laru Jurišu, Agram Zagreb, 3.20. I prvakinja Hrvatske za 2014. u skoku motkom za mlađe seniorke Martina Fileš, Svetice Zagreb, 3.40. Čestitke svim djevojkama, a mi smo ušli u završnicu utrke na 1500 metara. Snažim trenutom Mateje Pavlo, vidit ćemo kako će to biti vrijeme. Na drugom mjestu i dalje uvjerljivo Ana Marija Peters, a borba za treće mjesto između Anice Šiško i Ana Mareško. Vidjet ćemo ko će imati više snage posljednjih 300 metara. Matea Pepalov u Cinjara Mini, popratimo je pljesom, uvjerljiva pobjeda na ovogodišnjem državnom prvenstvu za mlađe seniorke. Vidjet ćemo i kako će vrijeme Mateja imati. A velika borba tamo za treće mjesto, Alica Šiško i Ana Mareško. Ana Mareško je krenula u finiš, izgleda ipak da će ona osvojiti treće mjesto u današnjoj utrci. A u cilj ulazi i drugoplasirana Ana Marija Peters iz zagrebačkog Agrava. Treća Ana Mareško iz Istre.